riječi. Čašu slogova umjesto pokrivih stuba, htio tobogan pogodan, za širenje ideja potencijal ogroman. Poput svakog tip MC-a vjerovo da je bogom dan, tip MC-a koji pogađa sva slobodna, jednom rukom bez rasvijete kad je već prošao dan. I čuješ ništa osim režice, ponekad pljuje po koji citat kojeg sjeti se. Najveća tragedija koja može znaći pojedinca je kad je nepismen, kad propušta pridjeve, glagoli, ostale riječi sve. Kad lopta ne odskače, on proučava zbirke i rječnike, bolestan u membranu, a dobra knjiga liječi sve. I nije bitno ili čita nešto mlado ili neko mator, bila bi super stvar kad bi u stvarnosti mogli podcrtat nepoznato. A opet, ne voli one koji šaraju između korica, a nakon toga ostave to unutra i ne sjete se obrisat, ni opet pogledat, ni pronaći značenje, nego ih samo vrate da opet budu dio polica. A na svaku igru riječima on skače, jer ta igra je ta igra, dok na terenu nitko ne želi biti pročitan. Skoči sad na papir, kaže sam sebi, ali olovka ne curi, još to se nečka. Skoči, skoči, to ti jedini način da budeš vječan, a bez riječi ne bi znao za Laos ili Sečuan. Knjiga je ukradeni Ford Explorer, kad poželiš nestat, let u zadnji tren u kojem uvijek ima par mjesta ekstra. A on često želi samo odletjet, jer ovdje ljubav je smrt, a doma je nered. Mlađi brat spava s njim, ali piša u krevet, u zadnjoj klupi sjedi sam, a želi pored tebe.